Hvala svima, mi smo Šavovina. Kako se vi osjećate? Ima li nekog da se baš ne osjeća dobro? Ima li neko ko je loš? Ko je loš? Sigurno, postoji neko. Digni ruku, molim te. Jel ti okej to sada k nama iskomunicirat svima? Biće ti lakše to? Ne, nego kao općenito, bit će bolje, govori. Jel vjeruješ ili kao sam si to govoriš? Ne, nego kao općenito, bit će bolje, govori. Koliko dugo vjeruješ u to? 3 dana. Jel kao ideš u fazama, navratima, ili ti je ovo prvi put da 3 dana vjeruješ? Znači, nisi do sad nikad vjerovala u to. To je tvoj problem. Plamen baca sjeno
Nismo vam trebali dati stolice, bar ne u prvi red.